Policajac sa zlatnim rukama. Tako bismo mogli opisati Božu Begovića, dugogodišnjeg zaposlenika kriminalističke policije, koji u slobodno vrijeme izrađuje prava remeg dijela. Maketa crkve u njegovim rodnim Đurđancima, zatim Đakovačka katedrala, crkve u Šurkovcu i na Trsatu, svetište u Dragotinu, samo su neki od njegovih brojnih radova. Teško je povjerovati da mu za ova dojmljiva umjetnička dijela trebaju samo dva materijala – šibice i ljepilo. Bavim se tim oko desetak godina. U biti tu nema posebnih materijala, tu ovaj, su samo u pitanju šibice i ljepilo, to je, to je osnovni materijal. I papir koji se stavlja ispod, jel da se ne zaljepi stol na podloga na kojoj radim i tako. Šibice u posljednje vrijeme, kaže, nabavlja putem interneta, iz Engleske i Kine, ali dok ih je još kupovao u domaćim trgovačkim lancima, bilo je tu raznih reakcija zbunjenih prodavačica. Jedno vrijeme sam u, u kupovao u jednom našem trgovačkom lancu, ovaj pa sam kupio, mislim da je bilo nekih 50 pakovanja kad sam došao na blagajnu, žena ono gleda u mene, misli ko zna šta će napraviti, jer nije jasno ovaj, da osoba toliko šibica kupuje. Jel? Pa onda sam joj rekao u biti čim se bavim, pa se samo nasmiješila. Prva maketa koju je napravio bio je bunar u njegovim rodnim džuđancima, a trenutno je u izradi još jedna Đakovačka katedrala. Svi radovi i dimenzija su od 80 puta 80 pa do 120 puta 80 centimetara. Ovdje imamo uh, Đakovačku katedralu koja je, ajmo reći, na nekih 80% ovaj, gotova. Još tu ima uh, jako puno sitnih, sitnih detalja koje treba napraviti. Međutim, evo ja se nadam da za nekih mjesec dana otprilike ako bude vremena da ću ja to ovaj, riješiti. Jel, uglavnom, ovaj glavni dio je gotov, sad ide na neko dorađivanje svega što je, što je postavljeno od brušenja, od sklapanja nekih dijelova još sidnih. U manji mjere, znači koje nađem, slike na internetu katedrale gdje ja njih umanjim na onu dimenziju koja meni treba, preračunam to i opcetam na, na komadu papira mjere i polako samo se sa šibicama ide okolo, lijepi se, pravi se znači ta takozvana ajmo reći konstrukcija temelj odakle se zida i, ili lijepe šibice prema gore. Maketu bazilike Svetog Antuna u Padovi izrađivao je čak sedam mjeseci i ona danas krasi Franjevački samostan u Osijeku. Ostali njegovi radovi također se nalaze po crkvama, svetištima, muzejima i samostanima diljem Hrvatske, stoga ako ikada najđete na njih, sjetite se ovog slavonskog policajca i umjetnika iz čije će radionice, vjerujemo, proizaći još mnogo dojmljivih maketa.